I vaše dijete čita samo Šund, a vi ne znate što bi mu dali za čitanje. Bez brige, dječaček, ja znam što ćeš čitati. Pogledaj! Svijet stripa je prepun umjetničkih djela koja su pomaknule granice ovog medija. I u ovome serijalu zajedno ćemo prezentirati koja su to. Uz novi serijal Remek djela devete umjetnosti i vi od Šonje možete postati pravi znalac. I zato pretplatite se na naš kanal i gledajte Remek djela devete umjetnosti.